Lijep pozdrav. U društvu sam kandidata liste broj 6 Hrvatski suverenisti. Na rednom broju 10 Ivana Pavić, lijep pozdrav. Dobar dan. I na rednom broju 5 gospodin Pero Kovačević, dobar dan. Dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Tko sve, gospodine Kovačeviću, čini Hrvatske suvereniste? Pa Hrvatski suverenisti su nastali na poziv hrvatskih građana, hrvatskog naroda. Preteča su bile Istina o Istanbulskoj konvenciji, Bedem ljubavi, udruga udovica iz Domovinskog rata grada Zagreba, udruga umrlih hrvatskih branitelja i tu su se javili političke stranke Hrast, Hrvatska konzervativna stranka, nakon toga Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević i Ujedinjeni hrvatski domoljubi i tako je došlo da smo se i mi priključili hrvatskim suverenistima. Znači čuli smo vapaj hrvatskog naroda, nema alternative zajedništvu, moramo se odazvati pozivu i napraviti ono što narod od nas očekuje. Gospođo Pavić, što zapravo Hrvatski suverenisti i koga predstavljaju? Čuli smo gospodina Kovačevića, ali odakle taj naziv? Pa, suverenizam je zapravo odluka naroda, odnosno odluka naroda o svojoj samostalnosti. Ona proizlazi o spoznaju samoga naroda, o svom identitetu. Dakle, ako želite imati svoje granice, čvrste granice, ekonomsku stabilnost i napredak cijele države, dakle, morate biti suvereni. Bez obzira u koje se vi strukture možete uključivati i tako dalje, vi morate biti suvereni, morate biti neovisni o nekakvim drugim institucijama. Ajmo pokušati kratko kazati našim gledateljima šta je to danas hrvatski suverenizam. To znači imati svoj novac dok ne odlučimo drugčije, imati neovisno pravosuđe, imati uređenu pravnu državu, imati uređenu funkcijsku vojsku i imati uređeno gospodarstvo i raditi opći interes u interesu hrvatskih građana. A to znači da će se u Hrvatskom saboru donositi zakoni, recimo Ovršni zakon koji će biti u korist hrvatskog naroda, a ne u korist ovršne mafije, da će se propisi iz područja poljoprivrede donositi ne u korist agromafije kako što se sad radi, nego će se u korist hrvatskih poljoprivrednika, da zakonske tekstove neće raditi Borg grupa, nego će raditi najstručniji hrvatski ljudi. Vidite, i to je sad odgovor odmah građanima našima, koja je razlika između nas i HDZ-a. Oni kažu da su suverenisti, a vidite kakva nam je država. Na tragu tog pitanja, veliki je broj listi koje se bore za to desno biračko tijelo. Gdje ste tu vi? Prema kome usmjeravate svoje poruke? Odnosno, koji su vaši nekako glavni ciljevi? Pa Hrvatski suverenisti su i nastali radi poziva cijeloga naroda. Dakle, narod voli svoju državu. I mi smo ovdje radi toga. Nismo radi podjele, jer ovo društvo je duboko podijeljeno. Mi cijelo vrijeme pozivamo na zajedništvo. Dakle, jedino zajedno možemo dalje graditi ovu državu, vjerojatno iz početka, ali treba biti iskren prema sebi i okrenuti se prema naprijed. Gospodine Kovačeviću, kada je riječ o tom desnom spektru, gdje smještate hrvatske suvereniste? Evo, rekli ste što vas razlikuje od drugih stranaka. Koje su to još možda najveće? Nama je najvažnije, nama je u fokusu hrvatski narod i hrvatska država. Stvarno nas drugi ne interesiraju. Ja sam bio i javno putem vaše televizije pozvao sve još u veljači da zato me egomaniju, narcisoidnost, taštinu i da izađemo zajedno, jer to narod traži. Neki nisu htjeli i nećemo o njima ništa pričati, znači ne zanimaju nas, ali nadamo se da će doći pameti do narednih parlamentarnih izbora, jer nema višeg cilja od interesa hrvatskih građana i hrvatske države i to mi imamo razrađeno, čućete kasnije, programe vezano za unutar Hrvatske što treba napraviti javno i na razini Europske unije, a imamo najbolju i imat ćemo i dalje najbolju eurozastupnicu, gospođu Ružu Tomašić. Kada je riječ o projektima, koji su to projekti koje smatrate onima od nacionalne važnosti? Potrebno je zapravo prvo poraditi na tome zajedništvu. Dakle, da svi shvatimo da zajedno možemo sve odraditi. Što se tiče ovako pojedinačnih projekata, neko kaže to su svi. Onda pitanje koje su to svi. Dakle, prvo je potrebno educirati ljude. To je prvo. Dakle, čovjek treba uvijek težiti da se školuje, da se informira i na osnovu svih informacija onda krenuti dalje napredovati. Jedino tako možemo dalje. Želite li ići u poljoprivredu, želite li ići u znanost, želite li ići u medije, informacije. Dakle, jedino prava informacija, istinita informacija vas može potaknuti da dalje napravite bilo koji projekt. A za bilo koji projekt koji radite morate znati s kime ćete raditi, kako ćete raditi, a jedino ljudi koji istinski vole svoju državu mogu to odraditi.
Gospodine Kovačević. Što se... Gledajte, mi moramo prvo što se tiče Evropske unije nastaviti i dovršiti inicijative gospođe Ruže Tomašić. Nadam se svakako će ona to raditi, još neko od nas će tu biti. To je ovaj dio vezano za plavu ribu i vezano za produženje rokova za povlačenje novca iz evropskih fondova. Tu moramo biti realni i kazati da je Hrvatska posljednja u smislu povlačenja, da smo u zadnjih 5 godina imali na raspolaganju povući 10 milijardi i 700 milijuna eura, povukli smo samo 16%. Nama je bit kao suverenistima stvoriti uređeno gospodarstvo, a to znači da moramo raditi na tome da se ne smanjuju sredstva za nerazvijene zemlje kao što je Hrvatska u okviru Evropske unije, nego da se povećavaju, a da naša administracija počne konačno raditi i taj novac povlačiti, jer to je i kako za poljoprivredu, tako i za gospodarstvo, jer to je jedini način da mi počnemo zaustavimo iseljavanje naših mladih, a preko 230.000 je od 2013. godine naših mladih ljudi iselilo izvan Hrvatske, da se počnu vraćati ovdje i normalno da se uredi Hrvatska da bude pravna država uređena i da imamo neovisno pravosuđe i da institucije funkcioniraju. Znači, previše toga za napraviti, ali tu smo. Kada je riječ o Jasenovcu i Blajburgu, gospođo Pavić, koji je tu vaš stav? Moj stav je da su svaka nevina žrtva i njoj se treba pokloniti. Stvaranje mitova i neistina koje u jednom trenutku mogu postati istina su jako opasne za bilo koje društvo, tako i naše. Mene kao znanstvenika i osobu koja voli istraživati i pitati se je li nešto istina i kako doći, ne znam, u medicini do nekog novog liječenja, zapravo pitanje je istražiti, dokumentirati i pričati o tome. Sve ono što je bilo loše treba priznati. Treba reći da nije bilo dobro, to nas može jedino učiti da više se nikad to ne ponovi, a sve ono što je bilo dobro treba priznati. Gospodine Kovačeviću? Pa gledajte, normalno treba se pokloniti svima žrtvama i na Blajburgu, Križnome putu i Jasenovcu. Uvijek sam bio i mi jesmo protiv tih dvostrukih mjerila koji ih povlače takozvane lijevo-liberalne struje koje su snage u Hrvatskoj, koje drže da nisu žrtve nevine koje su nastradale na Križnom putu, da nisu nevine, dok su u Jasenovcu nevine. Mislim, to je onaj dio što ne treba podjela. Žrtva je žrtva i treba se pokloniti svakoj žrtvi, a s druge strane ne možemo prihvatiti ta stajališta i pokušaj sprečavanja održavanja komemoracije na Blajburgu. Tamo pogubljeni su nevini ljudi, djeca, žene, starci i to je veliki propust i same hrvatske vlasti koja nije se uključila, da nije širila istinu. Došli smo u varijantu da nam raznorazne srbijanske udruge šire istinu, oblače se u ustaške odore i stvaraju ekscese. Prepustimo te druge stvari povijesti, ali žrtva je žrtva i duboko poštovanje prema žrtvi. Gospođo Pavić, što mislite o aktivnostima vlade gospodina Plenkovića kada je riječ o Uljaniku i 3. maju? Pa, mislim, ovaj novac koji je uložen bio i u Uljanik i u 3. maj, zapravo svi moraju biti svijesti novac građana, stanovnika Republike Hrvatske. Dakle, ono što bi svaki građanin trebao pitati, a to je što se s tim novcem dogodilo. Mislim, mi svi znamo da postoji izvješća, da su ta izvješća trebala biti napravljena, da su trebala biti godišnja, polugodišnja, kvartalna izvješća koje su trebala reći kojim tempom napreduje restrukturiranje samih brodogradilišta. A s obzirom da to nigdje ne možete pročitati, upitno je i uvijek se postavlja pitanje i što je jedan veliki razdor u cijelome društvu, što se s tim novcem dogodilo. Ja niti znam, niti mogu reći što je sa mojim poreznim obvezama koje sam ja platila iz svoje plaće, što su napravili s time i je li bilo kakvog efekta. Gospodine Kovačeviću, kako gledate na cijeli slučaj Uljanik 3. maj? Gledajte, ova vlada bježi od svoje odgovornosti, a svakako je ima. Najveća odgovornost normalno prije svega na vladi Zorana Milanovića, kad je dato najviše jamstava, a i na vladi Jadranke Kosor. 36 milijardi kuna poreznih obveznika je upucano u brodogradnju pod krinkom sanacije, pod krinkom restrukturiranja. Nažalost, to nije rađeno. Novac je nestao. Institucije pravne države ne znaju gdje je nestao novac. Normalno, kad se institucije pravne
pravne države nisu neovisne i čak im je i bilo je zabranjeno ulaziti, kao što je bio slučaj Agrokor, kao što je i ovaj slučaj. I znači mi ćemo i dalje, nažalost, nikako da izvučemo pouku, imat ćemo i dalje takve ili slične afere dok god institucije ne budu neovisne i ne budu radile profesionalno i objektivno svoj posao. Imali smo sad priliku to napraviti sad kod ustrojem državnog inspektorata. Nažalost, opet se politika umiješala da ona određuje čelnu osobu koja će biti iz redova HDZ-a umjesto da je bio neovisan stručnjak koje je bilo jamstvo da će se nešto napraviti. Ova vlada je također zala 96 milijuna eura jamstava. Prema tome isto pitanje kako se donose odluke. Znači svi nose svoju krivicu, a porezni obveznici ne znaju gdje je nestao novac. A taj novac treba vratiti. Uzmimo primjer recimo Španjolske, kad su nogometaši Messi i Ronaldo pokušali utajiti porez, fino su poduzeli mjere, morali su platiti svoj dio, to hoće hrvatski narod. Mene ne zanima će li neko gruliti krumpir ili to što, nego gdje je novac i da se novac vrati. Gospođo Pavić, goruće hrvatsko pitanje, pitanje demografije i iseljavanja. Što mislite o tome i o trenutnoj situaciji? Pa trenutna situacija je katastrofalna. Kad vam dolaze nekakvi izvješća u medijima da se iseljava u jednoj godini tipa veličine jednoga Osijeka, kada vi vidite da je stanje u državi takvo da je mortalitet veći od nataliteta, trebate se zabrinuti. Ono što treba napraviti na području demografije to je da privučete nazad ljude, da se vrate u Hrvatsku. Dakle, opet se vraćamo na taj suverenizam, da državu trebaju voditi ljudi koji ju vole, da treba urediti pravnu državu, da treba urediti sve moguće zakone koji će poticati obitelji da ovdje ostaju, da zasnuju svoju obitelj, da imaju djecu i da budu sigurni da će ta djeca jednog dana biti zaposlena. Ako toga nema, dalje će se demografska katastrofa koja je, bit će još i veća. U Hrvatskoj više neće imati nitko raditi i mi nećemo imati za što raditi. A što se tiče načina, ima puno načina kako vi možete čovjeka zaustaviti. Jesu li to nekakve mjere tipa dječjih doplataka i tako zapravo su samo gašenje nekog malog požara. Mislim da je to nedovoljno da bi nekoga mogli stimulirati da ostane ovdje. Osim pitanja iseljavanja Hrvata, tu je pitanje migranata. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Mi imamo jednu bitnu stvar u svome programu da spriječimo da ne dođe do federalizacije Evropske unije, a to je bitno za pitanje migracija. Znači da Evropska unija bude savez suverenih država i da se napravi taj dio i deregulacije, tako da Evropska unija ima manje ovlasti, da ne bi postalo zemlje članice manje kao što smo i mi, samo sredstvo u rukama velikih država kao što su Njemačka i Francuska. Zbog toga to je bitno zbog toga što će nam se dogoditi u nekoj drugoj varijanti, ako građani ne pregledaju i ne glasaju za listu broj 6, moguća je varijanta da će u toj takvoj situaciji sve one koji nemaju školske spreme i ništa drugo, a koje su ušli na područje Evropske unije, a tu smo napravili grešku prihvaćanje Marakeškog sporazuma, da će Njemačka i razvijene zemlje probrati ljude koji im trebaju da mogu nešto raditi, a ostale će se vratiti natrag. Znači, to je jedan veliki problem i uz demografiju i ovo puno je posla koje treba obaviti ne samo s aspekta u Evropskoj uniji, nego i u samoj Hrvatskoj da država konačno profunkcionira i da se zna da vlast počne se ponašati, da vodi brige o interesima svojih građana, a ne o interesima nekakvih raznih lobija ili što će reći pučka stranka ako on ne postupi ova vlada vezano za migrante, kako odgovara Njemačkoj ili odgovara Francuskoj. Znači moramo biti svoj na svome i voditi svoju politiku. Kakvo je vaše stajalište kada je riječ o Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Pa, Hrvati u Bosni i Hercegovini su uređeni i u Ustavu Republike Hrvatske i našim zakonima. Prema tome, jednim dijelom Hrvatska ih pomaže, a isto tako, mislim, s obzirom da su oni tamo stoljećima, to je njihovo područje na kojima žive i oni trebaju tamo u principu i ostati i treba im se omogućiti da tamo i napreduju. Gospodine Kovačeviću. Gledajte, to je, moramo reći kratko i jasno. Žalosna je činjenica da na 3 najvažnije funkcije u države, kod nas trenutno predsjednica države, predsjednik vlade, predsjednik Hrvatskog sabora, oni su svi potekli iz toga diplomatskog miljea, a za vrijeme njihovog triumvirata najlošiji su rezultati na tome području, pa i slučaj u Bosni i Hercegovini. Iako su Hrvati prema Daytonu i prema svim drugim međunarodnim ugovorima konstitutivni narod, nažalost Bošnjaci biraju
člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. Znači tu je podbacila prije svega Hrvatska, a s druge strane je normalno i HDZ Bosne i Hercegovine sa Čovićem kad je imao situaciju prije ovih prijašnjih izbora, kad je mogu uvjetovati sastavljanje vlasti da se ta jednakopravnost i konstitutivnost u propise unese, on to nije učinio jer su mu očito bile draže fotelje. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Ovo su bili kandidati liste broj 6 Hrvatski suverenisti, na mjesto broj 10 Ivana Pavić i na rednom broju 5 Pero Kovačević.